Postavljanje granica djeci tema je radionice za roditelje koja se održala u Sarajevu u organizaciji zajednice aktivnih roditelja Budi tu. Cilj radionice bio je promovisati pedagoški pristup roditeljstvu i pružiti podršku roditeljima. Mislim da su danas roditelji često zbunjeni zapravo odgojem, izloženi su raznim utjecajima, raznim savjetima i više i sami ne znaju koji savjet poslušati i u kojem smjeru krenuti. I nažalost vrlo često miješaju pravo djece na odgoj bez batina na pravo djece na odgoj bez granica. Djeca imaju pravo na odgoj bez batina, ali imaju pravo i na odgoj uz postavljanje granica. Ali roditeljima vrlo često kažemo nemojte tući svoju djecu, ali ne ponudimo što umjesto toga. Pitanje je kako postaviti djetetu granice, a da to ne bude nasilnim putem, te kako izgleda roditeljstvo koje je u najboljem interesu djeteta. Najbolji interes djeteta je zapravo odgoj, ako govorimo u smislu odgoja, odgoj da dobije granice, da dobije smjernice, ali da bude to rađeno na način da i dignitet roditelja i dignitet djeteta ostane sačuvan. Sigurno najbolji interes djeteta nije da budemo prema njemu nasilni, pa makar mi misli da jedna pljuska nije nasilje, a ako pokušate zamisliti koliko je dijete manje od nas, i kako zapravo gleda u nas roditelji, u nas odrasle, onda možemo uvijek shvatiti da je jedna pljuska nasilje. Naravno, to nije zlostavljanje, ali gdje ćemo postaviti granicu između nasilja i zlostavljanja? Je li to 3 šamara ili 5 udaraca po guzi ili je 7? Sve je nasilje. Roditelji trebaju i moraju znati mjeru. Mjera je kad na miran i nenametljiv način, način koji je djeci prihvatljiv i razumljiv, djecu naučite ono što djeca moraju da nauče. Kod problema koje djeca imaju u školi kad su u pitanju učenje i nekako želja roditelja da provode puno vremena učeći, da postižu dobre rezultate, a oni to ne uspijevaju. Često je uključena i škola na način da se žale, da negoduju, da to nije dovoljno dobro, oni roditelji ne vide ono što bi željeli za svoje najbliže. Ono što se u praksi zapravo dešava je da nekako djeca trebaju vrijeme sa roditeljima, nekako učenje po modelu je najsnažnije učenje i radit će onako kako se zapravo njihovi roditelji s njima budu ponašali. Tako da najčešće rješenja jesu da roditelji budu više sa svojom djecom, da osluškuju njihove potrebe i da im zapravo primjerom pokažu kako i šta trebaju učiniti. Nekako je, rekla bih, snažna ova rečenica jedne od kolegica da je zapravo autoritet djeci, najveći autoritet djeci, zadovoljan roditelj. Tako da, ako zaista roditelji žive ono što traže od djece, to i funkcionira. Roditelji se svakodnevno suočavaju sa izazovom pravog omjera osluškivanja i ispunjavanja želja svoje djece s jedne, te neophodnih pravila i granica s druge strane. Ono što je dobro jeste da sve veći broj roditelja odlučuje unaprijediti svoje vještine, učiti o roditeljstvu, sebi i svojoj djeci. Ono što je važno za zajednicu aktivnih roditelja da promoviramo pedagoški pristup roditeljstvu. Nas smo dvije sestre, osnivačice ove zajednice i pedagoški pristup roditeljstvu puno puta nam je pomogao u izazovima s kojima smo se susretale s našim mališanima. Upravo iz tog razloga organiziramo radionice na temu postavljanje granica. To je jedna od top tema za roditelje, kako ja volim reći, od 0 do 19 godina, a ponekad i kasnije. Djeca imaju pravo na odgoj bez batina i pravo na odgoj sa granicama. Postavljanjem granica djeca se osjećaju mirno, voljeno i zaštićeno, a razvijaju im se moralne vrijednosti i osobni integritet. Prilikom postavljanja granica roditelji trebaju biti usaglašeni, ne kritikovati drugog roditelja, uspostaviti ograničenja djeci, ne predati se, ne cjenkati se i ne predati moć djetetu.